Bek vokali vam donose video vijesti. Dobar dan, ja sam Deni Bršić i dobrodošli u video vijesti. Održana konferencija Izazovi i inovacije čitalačke pismenosti slijepih i slabovidnih osoba. U petak, 25. travnja 2025. godine, u Centru za odgoj i obrazovanje Vinko Bek u Zagrebu održana je stručna konferencija pod nazivom Izazovi i inovacije čitalačke pismenosti slijepih i slabovidnih osoba. Konferencija je okupila stručnjake i dionike iz područja edukacijske rehabilitacije, asistivnih tehnologija, bibliotekarstva, obrazovanja i civilnog društva s ciljem promicanja važnosti čitanja i razvoja čitalačkih navika kod osoba s oštećenjem vida. Program konferencije bio je podijeljen u 3 tematska bloka. Tehnike učenja, čitanja i čitalačke navike slijepih i slabovidnih osoba. Predavači Maja Kević, Ana Novosel, Robert Pugar. Metode poticanja čitanja. Predavači Mirko Milak, Marin Vukov, Kristina Krsnik. Dostupnost književne građe i digitalnih medija. Predavači Ivana Elek, Željko Šalković, Zoran Rogić. Sudionici su raspravljali o izazovima s kojima se suočavaju slijepe i slabovidne osobe u razvoju čitalačke pismenosti, uključujući svladavanje Brajevog pisma, pristupačnoj književnoj građi te korištenje suvremenih asistivnih tehnologija. Poseban naglasak stavljen je na inovativne pristupe i rješenja koja omogućuju jednak pristup pisanoj riječi. Konferencija je bila prilika za razmjenu stručnih znanja i iskustava, ali i za jačanje svijesti o važnosti pristupačnosti čitanja te poticanje međusektorske suradnje u području inkluzivnog obrazovanja i kulture. Među gostima su bili predstavnici škola, knjižnica, udruga i drugih institucija koje se bave inkluzijom i obrazovanjem slijepih i slabovidnih osoba. Ovakva događanja doprinose razvoju inovacija i osiguravanju jednakih mogućnosti za obrazovanje, osobni razvoj i društvenu uključenost osoba s oštećenjem vida.